Ovih dana intenzivno se radi u općini Križ na različitim projektima. Trenutno ste u fazi projektiranja multimedijalnog centra. Što to točno znači i što možemo očekivati? Prostor veliki ispod same općinske zgrade, općinske uprave koje neka služi kao disko. Svi manje više građani općine Križ znaju u kojoj lokaciji i prostoru se radi. Je prostor koji trenutno koristi zajednica tehničke kulture u jednoj mjeri. Nastavno na nekakvu njihovu aktivnost i djelatnost koju obavljaju, došli smo na ideju da bi tamo projektirali multimedijalni centar. Dakle, to bi bio multifunkcionalni prostor koji bi služio i zajednici tehničke kulture, ali i pravnim fizičkim osobama, segmentu civilnog društva, udrugama, dakle prostor u kojem bi bio u potpunosti opremljen audiovizualnom opremom i vizualom kao izgledom i kao takav bi služio dakle i za manje koncerte, izložbe, i za prezentacije, i za edukacije, dakle sve one aktivnosti i potrebe koje imaju prije svega udruga, ali i zajednica tehničke kulture na području općine Križ. Mi smo trenutno u fazi da dakle smo dali izraditi idejni projekat koji je gotov, do kraja ove godine vjerujem da će biti glavni projekat gotov, a nakon toga i prema troškovniku koji će biti sastavni dio glavnog projekta ćemo vidjeti dakle kad bi išla sama realizacija istog. Još jedan veliki projekt koji planirate jest izgradnja arheološkog parka na vašem nalazištu Sipčina. Možete li nas malo uputiti što se sve tamo moglo pronaći, tko radi na iskapanjima? Dakle, o toj temi bi mogli puno pričati, ili u kratkim crtama samo nalazište pokrenuto negdje 2011-2012. godine i od onda se intenzivno radi na njemu u suradnji s Ministarstvom kulture, dakle i arheolozima koji svake godine, za koje općina Križ izdvoji određena sredstva, ali i Zagrebačka županija i Ministarstvo kulture provode dakle iskope, odnosno istraživanje na samom lokalitetu. Radi se o rimskoj vili Rustika, koja također dakle, se prostire na nekoliko parcela koje još nisu u našem vlasništvu, ali geomehanika i sva istraživanja su pokazala dakle, da se taj lokalitet sa svim popratnim objektima nalazi na puno većem području. Trenutno smo u fazi da i dalje ulažemo sredstva u ovo arheološko nalazište. Intencija, dakle, plan je da jednog dana to bude arheološki park, sličan Carnuntum u Austriji, koju sam i osobno posjetio. Gledamo i tražimo dakle, i izvore financiranja iz Europske unije, iz fondova, ali to će biti tek u onoj fazi kada se arheološko nalazište dakle, privede kraju, kad se svi iskopi i sva istraživanja privedu kraju. Nakon toga možemo i mi razmišljati o budućem arheološkom parku koji bi trebao služiti u turističko-gospodarske svrhe. Već godinama radite na uređenju vaše višestoljetne crkve po kojoj je općina Križ jako poznata. Što se trenutno sada radi i što se planira raditi? Da, dakle, crkva Uzvišenja Svetog Križa u centru Križa, podsjetimo, je sakralni objekt koji je nulte kategorije, dakle kao takav ima svoju povijest, nosi sakralne vrijednosti i kao takav je puno desetljeća zapravo bio zapostavljen, neuređen kao objekat. Evo, dolaskom i novog župnika odlučili smo vidjeti šta se da napraviti po tom pitanju da se ta crkva obnovi. Ona inače ima višestruku vrijednost iz razloga što je građena u više stilova, dakle i gotici, baroku i tako dalje kroz povijest. I odlučili smo dakle uložiti značajna sredstva i mi i Ministarstvo kulture i Zagrebačka županija, pa smo u zadnjih nekoliko godina dakle izdvojili skoro 1 milijun kuna zajedno i sa crkvom, obnovili pročelje, dakle i fasadu, i preostaje nam još, nadam se, iduće godine i možda eventualno 2 godine najviše kada bi uspjeli skinuti kompletnu fasadu, jer podsjećam, to su radovi koji nam uvjetuju konzervatori. I na taj način bi naša crkva kao sakralni objekat koji, gledajući i arhitektonski, dominira u centru Križa u našem parku, bi bio u potpunosti obnovljen. Nešto niže od crkve nalazi se i sportski park u kojem su također u tijeku radovi. Što se sve radi? Nakon umjetne trave, evo, dobili smo novu podlogu, dakle, koja služi i košarkašima i nogometašima i rukometašima. To je akril podloga koja je zamijenila stari asfalt. To je dakle dodatni sadržaj u smislu sportske infrastrukture, radovi koji su vrijedni oko 320.000 kuna, ali ne samo tome, evo u tijeku su radovi dakle i na obnovi fasade i krova na samom objektu sportskog parka u Križu.
radovi koji su vrijedni s PDV-om 240.000 kuna. Ja to zovem dovršetak sportskog parka, jer zapravo taj gornji dio i vanjske ovojnice, ali i samog krova nije bio nikad dovršen do kraja. Preostaje nam još unutarnje uređenje, ali to ćemo u nekoj budućih faza i godina kada se prijavimo na jedan od projekata i zapravo imat ćemo novu vizuru, novi sadržaj na sportskom parku, a vjerojatno ćete vi imati prilike izvještavati da na godinu ćemo imati još dodatne sadržaje. U tijeku su i radovi u Staklenoj ulici u naselju Bunjani. Kako oni izgledaju, što se sada radi? Dakle, uređenje bankina, asfaltiranje novim slojem asfalta, ukupno 800 metara ceste, to je druga faza nakon odrađene prve. U drugoj fazi ćemo izdvojiti oko 450.000 kuna. Time bi dobili uz prvu fazu i ovih 800 metara, skoro 2 km preasfaltirane ulice. To je moje obećanje stanovnicima, dakle i građanima Staklene ulice. Slijedi nam još treća faza u kojoj će ovisiti realizacija onog trenutka kada ponovo dobijemo potporu da li Zagrebačke županije ili nekog druge ustanove. Evo, hvala vam na ovom razgovoru, vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vam.